pieta. Po sreći je ta ovdje ima najjaču snagu u ljetskom periodu i u ljetnom periodu kada je Detroitom. Evo nakon ove ture brzo hoda, osratke možda vidi kod pa malo cijene od sunca, bar jedno pola sata ovako. Neću se izuvat, neću ležet, samo da sjednemo malo. Pa jako dođi, kaka tura brzo hoda, ljudi pa stavi, možda je bilo jako prijatno hladovinom. Nećemo ako sutra bude pao vjetar, idem. Gdje vjetar bude smanji, idem odmah na biciklizam. Ja se nadam da će sutra vjetar bar upola da bude, ako bude bi upola, nema to se vodi. Nemo danas oludni vjetar. Kakva tura brzo hoda, kako se mišla, kako se mišla. To će biti nešto približno 30 km, da? Pa to. Preko, jesi ti to ljudi? Moj prijatelj, isto bi se ja malo naslovio. Ja bi je Bog dao. Joj, život. Možda je bilo dobro što je tu vjetar, inače bilo bi tako raspadilo. Zvani bingo, ne može ga niko platiti, nema cijenu.